I tako nam je lopta vratila Božić. Ovo nije moj Božić. Nakon mjesec dana nogomet je završio, spremljen je u ljudsku arhivu. Poslije uspjeha, pobjeda, jednog poraza, pa onda pobjede i proslave po cijeloj Hrvatskoj, kažem, nogomet je otišao u povijest. Ali sad se bar možemo vratiti uobičajenim stvarima u ovo vrijeme, Božiću. Naime, možemo ići u kupovinu. Bio sam neki dan pokušao nešto kupiti, gužve su velike, bolje da nisam išao, bolje sam sačekao recimo na godinu, pa onako otići fino sa eurima i kupovati. Dakle, ljudi počinju raditi ono što se radi za Božić. Pokušavaju sve više biti s prijateljima, recimo poput udruge 4 lista koja je za svoje korisnike i prijatelje udruge organizirala jedan zanimljiv događaj koji je bio dobro posjećen i kao što sam rekao za korisnike, osobito za djecu, vrlo zanimljiv. Ovdje sam upoznao i neke nove ljude, upoznao sam i par konja. Konji su moji najbolji ljudski prijatelji, kao što ste možda vidjeli u jednom od mojih videa, ali jedna mačka izgleda to čula, pa je ona pokušala me preobratiti na mačke, da mi mačke budu najbolji prijatelji. Evo, ponovo sam na Kopiki, ovdje traju neki radovi, izgleda da pripremaju plažu za ljetnu sezonu, već. Još jedna dobra vijest, naime, od danas su dani duži, znači počinju biti dani duži, počela je zima i eto, polako ali sigurno dolazi nam i nova godina, no prije nove godine ostaje mi još samo jedno, da vam kažem, sretan Božić!